Dobar dan, poštovani gledatelji. I ovogodišnje izvješće pučke pravobraniteljice najvećim dijelom odnosi se na kršenje prava starijih. Prema siromaštvu, na četvrtom su mjestu u Europskoj uniji. U kombinaciji sa zdravstvenim teškoćama, ovisnosti o tuđoj pomoći, socijalnoj isključenosti i osamljenosti, nedostatku usluga za njih i njihove obitelji, žive u podređenom položaju u društvu. Glas starijih nečujan je u našem društvu. Starije osobe se čak, nažalost, vrlo često u zadnje vrijeme percipira ili govori o njima kao teretu društva, kao teretu koje imamo, bilo da govorimo o zdravstvenom sustavu, bilo da se govori o mirovinskom sustavu, u sklopu različitih reformi, ali govori se kao osobama koje isključivo ovise o tuđoj pomoći i njezi. Nitko ne spominje da velik broj starijih pomaže svojoj djeci i unucima, da ih više od 60% ne koristi tuđu pomoć. Smještajni kapaciteti u domovima su nedovoljni, a mnogi koji u njima žive trpe nasilje i borave u neprimjerenim uvjetima. Dakle, tijekom obilazaka domova, kako javnih, tako i privatnih, tijekom 2016. nagledali smo se zbilja različitih situacija. Nažalost, situacije u kojima je bilo izvještavanje u medijima, koji su apsolutno strašne glede uvjeta u domovima. Nelogičnost sustava očituje se u tome da, primjerice, inspekcija Ministarstva demografije, obitelji, mladih i socijalne politike prijavljuje nedostatak zaposlenih u nekom domu umirovljenika i pokreće proces zapošljavanja, a istodobno uskraćuje dozvolu za zapošljavanje. Naravno da to zvuči apsolutno kao jedna suluda situacija. Ono što mi radimo u našim predmetima je dajemo mišljenja, prijedloge, preporuke i upozorenja. Već nakon 50. godine diskriminacija je vidljiva na svim razinama. Ured pravobraniteljice prati svaki slučaj na koji upozori mjerodavnu instituciju. Mi vodimo postupak na način da pitamo vrlo konkretna pitanja, bilo o nekom postupku u odnosu na pojedinačnu osobu, bilo u odnosu na neku širu strukturnu diskriminaciju ili povredu ljudskih prava. I naravno da onda kada dođemo do svog zaključka i izdamo neku mjeru, preporuku, upozorenje, nastavljamo pratiti i tražimo od njih odgovor. I dok ne dobijemo odgovor, mi ne zatvaramo taj predmet. Izvješća temelje na nizu podataka koje prikupljaju od nevladinih udruga, sindikata i pojedinaca. Za poboljšanje položaja starijih u društvu smatraju potrebno je pokrenuti sve raspoložive zakonske mehanizme umjesto da se otvori još jedan ured pravobranitelja za starije koji umirovljenici zagovaraju. Evo, iako smo vidjeli kako je izvješće pučke pravobraniteljice uglavnom se temelji, odnosno osvrće se na probleme s kojima se stariji susreću u socijalnom sustavu, one koji su nam trebali o tome govoriti, danas nismo uspjeli dobiti u naš studio jer su svi iz Ministarstva demografije, obitelji, mladih i socijalne politike bili spriječeni danas doći. Međutim, dobar dio primjedbi odnosi se i na mirovinski sustav, pa smo zato danas u goste pozvali i predstavnicu Zavoda za mirovinsko osiguranje, jer također iz Ministarstva rada i mirovinskog sustava su svi bili spriječeni za doći, ali ako ne ništa, imamo barem stručnu osobu iz Zavoda za mirovinsko. Pozdravljam gospođu Adelu Koller-Hohnjec, savjetnicu iz Zavoda. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. A u našem pulskom studiju je gospođa Jasna Petrović, predsjednica Sindikata umirovljenika Hrvatske. Gospođo Jasna, dobar dan i dobro nam došli. Lijepi pozdrav. Evo ga, čuli smo, gospođo Petrović, vi nam se najprije referirajte na ovaj kraj s kojim smo zaključili ovaj naš prilog, da su u Uredu pučke pravobraniteljice rekli da nije nužno otvaranje još jedne institucije, odnosno pravobranitelja za starije, nego da treba pokrenuti sve postojeće mehanizme i na taj način rješavati probleme starijih. I odmah nam recite koliko vi dobivate povratne informacije na sve ono što vi pošaljete, a treba ući i ulazi u izvještaj pučke pravobraniteljice. Hvala na konkretnom pitanju, jer doista je važno odmah u glavu. Umirovljeničke udruge, organizacije umirovljenika i starih osoba doista se zalažu da se što prije uvede institut posebnog pravobranitelja za starije osobe. Zbog čega? Zato što do prije zapravo ove godine, a prije 3 godine mi smo kao sindikat počeli podnositi godišnje izvještaje Uredu pučke pravobraniteljice,
I nije bilo, možemo reći, posebno puno observacija u tom izvještaju o 20% stanovništva. Dakle, o petini stanovnika Hrvatske sporadično se govorilo. Mi doista vjerujemo da je pravobranitelj za starije osobe sljedeći korak koji će učiniti ova vlada, iako je to obećavala i bivša, ne računamo ovu privremenu. I osim toga, da bi umirovljenici i starije osobe mogli sudjelovati u odlučivanju i davati svoje prijedloge, očitovati se o zakonskim prijedlogima, postoje još drugi oblici. Naprimjer, postoji Nacionalno vijeće za umirovljenike i starije osobe, koje je, nažalost, nakon godinu i pol pauze prvi put uključeno. Potpisan je sporazum, ali, nažalost, do prave radne sjednice za vrijeme ove vlade još nije došlo, jer je očito nismo na listi prioriteta. I zadnje što očekujemo od, što se tiče participativnosti starijih osoba, to je da se na razini svih jedinica lokalne samouprave uvedu povjerenstva za umirovljenike i starije osobe, kako bi oni upravo na toj lokalnoj razini gdje se najviše problema i rješava po pitanju kvalitete života starijih mogli sudjelovati. Evo kratko, vidjeli smo u ovom izvješću, odnosno naslonili smo se najviše na socijalne probleme. Vidjeli smo kako se oni rješavaju, odnosno ne rješavaju. Znači, ministarstvo kaže imate malo zaposlenih, morate ih zaposliti. Onda kad treba izdati dozvolu, oni to ne izdaju. Zašto? Ostajemo naravno uskraćeni za odgovor. Isto kao što ostajemo uskraćeni za odgovor zašto se još nije sastalo, odnosno zašto se nije održala radna sjednica Nacionalnog vijeća za starije. Obzirom na to da nam je ovdje gospođa iz Zavoda za mirovinsko, koji su to ključni mirovinski problemi koji su ušli u izvješće pučke pravobraniteljice? Pa da nam gospođa ovdje odmah i odgovori. Gospođo Petrović, čujemo se mi. A oprostite, ja sam razumijela da će prvo se očitovati gospođa iz mirovinskog. Pa gledajte, otišlo je već, molba i preporuke su otišle u ministarstvo rada i mirovinskog sustava, a tiče se i HZMO-a gdje sam ja u upravnom vijeću. Pa tako imam dosta iskustva sa radom tog važnog dijela sustava mirovinskog. Zatraženo je da se, prihvaćen je naš prijedlog, jer mi smo podnijeli 16 prijedloga za preporuke i za izmjene preko pučke pravobraniteljice, od kojih je ona gotovo sve prihvatila i oni su integralni dio izvješća, iznešeni su u Saboru. Prvo je to da je siromaštvo toliko uzelo razmjera, siromaštvo starijih, da svaki treći stanovnik Hrvatske koji je stariji od 65 godina je doista siromašan i socijalno isključen. I zato je prihvaćen naš prijedlog i otišao je takva preporuka u ministarstvu da se što prije u zakonu izvrši izmjena modela usklađivanja mirovina. Jer sa ovim sadašnjim modelom koji je uveo gospodin Mrsić, zapravo mi smo osudili umirovljenike na polagano umiranje. I drugi vrlo bitan prijedlog je da se umjesto 120 tisuća umirovljenika, koliko ih je sada obuhvaćeno pravom na primanje mirovine putem pošte, besplatno, za sve one koji doista imaju potrebu ili žive u ruralnim područjima ili im nisu dostupne banke ili su naprosto bolesni i ne mogu hodati, ne mogu doći do najbliže banke, pa takvi ljudi trebaju i dalje imati pravo da im se mirovina dostavlja tamo gdje oni žive. Jer nije cilj samo činovnički obračunati mirovinu, što ja često ponavljam na sjednicama upravnog vijeća, nego je posao završen kad tu mirovinu čovjek dobije, a bez da se mora izložiti zloporabama, davanju punomoći, nekakvim polupoznatim, nepoznatim ljudima, susjedima, a to je kod nas sve proširenije.
Hvala vam, gospođo Petrović. Gospođo Koller-Hohnjec, evo, čuli smo konkretna pitanja. Znači, prva stvar, usklađivanje mirovina koje je ušlo i u izvješće pučke pravobraniteljice. Je li to došlo do vas? Jeste li koga što dobro savjetovali da bude na korist našim umirovljenicima? Pa, što se tiče usklađivanja mirovina, ja samo mogu reći da je ovom novim zakonom o mirovinskom osiguranju koji je na snazi od 14. da je u stvari izmijenjena formula za usklađivanje mirovina koja je samo usklađivanje povoljnije u odnosu na usklađivanje koje je bilo uređeno zakonom o mirovinskom osiguranju prije ovog novog zakona. Mislim, mogu toliko reći, mislim, formula je dosta komplicirana, ali mogu joj ako... Hoće li ona te iznose mirovina nešto, barem za neku sitnicu povećati, jer znamo da otprilike koliko to dođe na jednu prosječnu mirovinu od 2200 i nešto kuna? Tako ne mogu reći, jer znamo da sama formula usklađivanja ovisi o rastu bruto plaće Hrvatske i o indeksu potrošačke cijena. I sad, recimo, sad od 1.1. usklađivanje bilo, reće ljudi, neznatno, ali ipak je 0,65%. Mislim, to je jako malo. U stvari, očekivalo se da uopće neće doći do usklađivanja, jer ali indeks potrošačkih cijena je pao, ali eto, plaće su nešto porasle i zato je to povećanje. Što je sa ovim 120 tisuća što je napomenula gospođa Petrović oko dostave poštom? Mislim, Zavod je zadnje godina puno ulagao upravo u informiranje i dostupnost strankama. Tako da mogu podnositi zahtjev bilo pisano, bilo preko mailom, na to se odgovara. Imamo onda, mislim, jako dobra stvar je korisna putem lozinke i ime korisničkog imena. Osiguranici i korisnici mirovina imaju pristup našim stranicama. Ta lozinka se donedavno dobivala u Zavodu, sad to ide preko FINE. Preko FINE, da ne samo da imaju pristup, znači, svim stranicama koje se odnose na njih, na pitanje osiguranja, pitanje plaća. Ako su podnijeli zahtjev, imaju pregled kolanja spisa. Imaju i prava na izračun mirovine, onaj informativni izračun. Da, lijepo to zvuči. Tako jutro dok sam se pripremala za ovu emisiju, kaže, Plinara je konačno uvela račune putem e-maila. Vau, super je to za hrvatske umirovljenike kojih, ne znam, koji mali postotak koristi ovoga. Da, onda imamo ove infotelefon, ja vas prekidam. Infotelefon, onda, a evo, i imamo savjetnike za stranke. Budući da se radi o starim osobama, evo, taj kontakt, to smo zadržali stvarno. Da, mislim, to je u redu. Ali, evo, novost je, apropo ovoga što je gospođa rekla, sad je u produkciji pilot projekt, naime u 5 županija Hrvatske se uvodi stranke, će osiguranici će moći podnositi zahtjev za starosnu, prijevremenu starosnu mirovinu preko pošte. Sad su to 5 županija i neki preko 300 poštanskih ureda, znači preko njih. Mogu u buduće podnositi zahtjeve. Neće morati. Mislim, moram reći da inače kakva je organizacija Zavoda, ima 5 područnih službi, 15 područnih ureda i ima preko 90 ispostava. Mislim, osiguranici će i dalje moći podnositi zahtjeve preko područnih službi ureda, ali sad mogu preko pošta. Evo, velim, sad je u 5 županija, sad je to već preko 300 mjesta. Dok opet ne donesu odluku da će zatvarati i pošte, kako se to kod nas uvijek dobro i događa. Vi ste već davno htjeli reagirati, gospođo Petrović, pa nam reagirajte na to, ali nam se osvrnite i na Institut socijalne mirovine, koja je također ušla u ovo izvješće. Što je s tim pitanjem?
Prvo, zahvaljujem vam, gospođo Hrstić, što ste sa distancom komentirali pitanje te silne informatizacije u zemlji u kojoj djeca ne uče u prvom razredu informatiku, a kamoli bi to mogli stari kojih ima 8%, koji su recimo donekle informatički pismeni. Prema tome, smiješno je gledati u budućnost, a ne vidjeti slona ispred sebe. Lijepo je da se pišu pisma pa da se na njih odgovara, i žalbe i pritužbe. Međutim, niste nam odgovorili na pitanje što ćete poduzeti, na primjer, i što ste odgovorili u ovom slučaju koji ću spomenuti. Nepokretnoj ženi koja prima mirovinu putem pošte, umre suprug, ona preuzima mirovinu poslije po suprugu i ne može više dobivati, iako je nepokretna, mirovinu kod kuće, nego sada mora susjede ovlastiti i platiti, ne znam, da bi uopće došao bilježnik u njenu kuću ili neko iz banke. Šta ste napravili? Postoji jedan način gdje se plaća preko Hrvatske poštanske banke, ali to je samo pogodovanje jednoj banci. Dakle, HZMO nije obavio posao koji je mogao obavljati. Neovisno da li je trebao već prije zatražiti da se pokrene inicijativa za izmjenu zakona, nego je mogao i rješavati konkretne slučajeve, a ne postupati u ovom slučaju previše birokratski. Uh-huh. Evo, konkretno pitanje. A sad da spomenem... Uh-huh. Evo, evo nek nam gospođa odgovori, evo pa ćemo onda nastaviti pa sa socijalnom mirovinom. Mogu ovako u ovim specifičnim slučajima, moram priznati da mi ulazimo u susret strankama, a u stvari da bi generalno došlo i dalje se vraćalo isplata mirovine putem pošte i da poštari, mislim da treba izmjeni zakon o mirovinskom. Znači, zahtijevaju se i izmjene zakona? Da, izmjene zakona. Izvolite, gospođo Petrović. Ovako, moram zanijekati ovo što je rekla gospođa, jer nije točno da se izlazi u susret takvim ljudima. Odgovara se automatski da zakonski je to tako riješeno i unatoč pokušajima da se senzibilizira rukovodstvo HZMO-a, do sada nije se to uspjelo. Ne rješava se zato jer vaš informatički sustav ne dopušta tu mogućnost, a niste probali ni promijeniti. No, ajde da se vratimo na te takozvane mirovine, nacionalne, socijalne, različite ih nazivamo. I stvara se zabuna u javnosti zato što se nazivaju mirovinama. Još veća zabuna se stvara što je to na neki način stavljeno u resor Ministarstva rada i mirovinskog sustava, iako bi trebalo biti to zapravo jedna potpora, državna naknada za socijalnu sigurnost u starijoj dobi, 65+. I to bi trebalo spadati definitivno u Ministarstvo demografije, obitelji, mladih i socijalne politike. Prema tome, nužna je takva jedna vrsta naknade, jer Hrvatska ima strašno slabu, nisku pokrivenost mirovinama. Dok susjedna Slovenija ima 90% starih od 65 godina koji primaju mirovine, Austrija 100%, mi imamo samo 64%. Zamislite koliko ljudi je zaboravljeno, prepušteno umiranju, pa i sve češće, moramo spomenuti, se javljaju dvije stvari. Prvo, da sve više nalazimo zaboravljenih staraca i starica koji umru u nekim šupama ili svojim stanovima, da ih niko dugo ne nađe. A osim toga, sve veći je broj samoubojstva starih osoba kojih u ukupnom udjelu u stanovništvu ima 19%, a njihov udio među samoubojicama je dvostruk. To nažalost, ja mislim, gospođa Petrović govori o nama kao i društvu. Ne možemo samo tu uvijek svaliti ovoga krivicu možda. Koliko god jesu krivi, koliko god im možda i ne damo za pravo svim predstavnicima ministarstava i političkim opcijama koje nam ovdje dolaze, to je, mislim, nekako stvar i nas kao društva. Obzirom na to da ćemo morati završiti sa našim pulskim studijem zbog nekakvih tehničkih potreba i problema, vi nam samo evo za kraj još recite, gospođo Petrović, kakvo je vaše iskustvo sa Uredom pučke pravobraniteljice? Da li vi nakon tog vašeg izvješća dobijete povratnu informaciju dokud je određeni
problem došao, odnosno njegovo rješenje? I ima li možda neki konkretan problem koji se do sada riješio? Ima puno toga. Jedan mali konkretan problem koji je riješen, to je na primjer izjednačavanje svih umirovljenika i po posebnim propisima i po općim, da imaju pravo na jednaki model usklađivanja mirovina. Mi smo se zalagali za jednu takvu socijalnu pravednost i to je riješeno sa ovom novom vladom. Međutim, moram naglasiti da Ured pučke pravobraniteljice redovito nas izvješćuje o svim svojim poduzetim koracima. Jako puno je tu riječ o 16 grupa inicijativa, prije svega i o Zakonu o obveznim odnosima, o Zakonu o zdravstvenim odnosima. Ne mogu sad sve nabrajati, ali je masa toga u toku i mi se nadamo da će se vlada što prije kompletirati, jer ovako pukovnik nema kome pisati. Mi pišemo pisma, ali ministarstva, nažalost, pauziraju. Hvala vam najljepša na gostovanju u Trećoj dobi, gospođo Petrović. I evo, hvala što se tako svesrdno i srčano borite za prava naših umirovljenika. Mi se čujemo i vidimo svakako s vama još u našoj Trećoj dobi. A sad se vraćamo našoj zagrebačkoj gošći. Komentirajte nam ove socijalne mirovine što je napomenula gospođa Petrović da bi trebale ići pod nekakvu kapu nekog drugog ministarstva. Ta socijalna mirovina, odnosno nulti stup mirovinskog osiguranja, nije novost, to se pojavljuje svako malo. Međutim, smatram da toj socijalnoj mirovini nije mjesto u sustavu mirovinskog osiguranja, jer ostvarivanje prava u mirovinskom osiguranju pretpostavka je da osiguranik radi, osobno radi i uplaćuje određene doprinose. A kod ostvarivanja ove skrbi, odnosno to je odgovarajuća naknada u socijalnoj skrbi, pretpostavka je da je, radi se o siromašnoj osobi, ne znam, samo u odnosu na prihode, a ne i na rad. Zato. Da, ali to se nekako koristi prema nekoj ono političkoj potrebi, u dnevno političke svrhe, kako kome zatreba, evo njih. I još samo možda evo, za sami kraj razgovora, je li vi također surađujete sa Uredom pučke pravobraniteljice? Da, pratite te njihove probleme. Godišnje podnosimo izvješće, ove predstavke koje dođu pučkom pravobraniteljice, normalna stvar, one se prosljeđuju u Zavodu za mirovinsko osiguranje. Uglavnom, u tom izvješću što se tiče mirovinskog bilo je da se možda poboljša taj pristup informacijama strankama i druga stvar je bilo na ažurnost. Što se tiče ažurnosti, u pravilu odluke se donose ne znam, u zakonom roku, ali taj rok se promašuje obično u slučajevima kad odluka ovisi o drugom tijelu. Ovdje a ne samo o mirovinskom. Tipa kompletiranja ovdje dokumentacije da, kad ovisite o drugim firmama. Mislim, sad je trenutno je glavni problem vještačenje. Jer vještačenje je izvoljeno iz sustava mirovinskog. I za sad oni dosta kasne u vještačenju, tako da i nas mirovinsko košta. Naše, kako bi rekli, krajnje korisnike, odnosno drage gledatelje, to često puta ne zanima. Oni žele ostvariti svoje stečeno pravo i na to da kako. A mi pišemo požurnice, šaljemo požurnice. Odgovaramo pučkom. Da, i evo nekako bi trebalo taj spori i tromi državni aparat i sustav ubrzati. Na meni i vama nije da to činimo, nego da upozoravamo one koji su za to nadležni. Vama najljepša hvala na gostovanju u Trećoj dobi, a mi ćemo za kraj predstaviti jednog čovjeka koji se možda manje opterećuje sa svim ovim izvješćima, socijalnim mirovinskim problemima, sa zdravstvenim najmanje, jer on trči. Dr. Ivo Belan prije 40 godina počeo je trčati. U svojoj 80. godini pretrči gotovo 20 km svaki dan, a nedavno je se vratio iz Crne Gore gdje je trkom mira povezao svoj rodni grad Tivt i Kotor. Trčanje je to prokletstvo, ako počnete ne možete više stati, to je praktički negdje isto kao neka droga. Mi svi koji trčimo
smo narkomani. Samo s tom razlikom što bi ja volio vidjeti što više takovih narkomana. Sjećam se kad sam počeo trčati na relaciji, tamo sam i stanovao od Dubrave do Sesveta. To je kratka distanca od 2-3 km. Svaki drugi čovjek pokraj kojega sam prošao, okrenuo se da vidi to čudo, jer vidjeti čovjeka u to vrijeme u Zagrebu da trče gradskim ulicama zaista je bilo kao neko čudo. Ja kad se osjetim malo u tjeskobi, malo uplašen, strah, napet, zabrinut i tako dalje, dovoljno mi je navući moje tenisice, dres i otrčati mojih 30 minuta. Vraćam se natrag drugi čovjek, potpuno smiren, sa nekim unutrašnjim mirom, raspoložen. Trčao sam maraton najpoznatiji u New Yorku. Onda na Jamajci, u Londonu, u Hong Kongu, Las Vegasu, Parizu, Rimu i toga je bilo jako puno. Upoznajete nove ljude, stičete nova iskustva, širite vidike. To je jedno ogromno zadovoljstvo. Prije nekoliko godina rekao sam sebi, pretrčao si toliko maratona po svijetu, pa ajde otrči jednu trku i u svoj rodni kraj, u svoj zavičaj. I tako sam odlučio da trčim od hrvatsko-crnogorske granice do mog rodnog mjesta Tivta. To je distanca od 31 km. I to me toliko zarazilo da sam tu trku ponovio, evo sad je već jedno 8 puta. U nekoliko navrata trčao i moj sin, stariji sin Ivica, koji je također maratonac. Moju unučad sam uspio zaraziti. Moja draga unuka Lucija, koja ima 11 godina, ona je već se uključila lijepo, već trči 2-3 km. A moj unuk Roko Taliban, ja ga zovem Taliban, ima 6 godina i on trči na 200-300 metara. A i moja žena također trči, nažalost samo je od dućana do dućana. U rekreativnom trčanju postoje trke od kilometar, 5, 10, 15, 20, prema tome maraton ostavimo, to je ekstremna disciplina samo za neke, ali ove rekreativne staze od 5 do 10 km, tu bi volio da se priključi što više naše populacije. Evo za vašu informaciju da vam kažem, u Hrvatskoj se sportsko-rekreativnim aktivnostima bavi negdje oko 6% ljudi. Stanovništva. A u zemljama sa razvijenom fizičkom kulturom taj je postotak od 30 do 50%. Zato pozivam sve, a naročito sad u proljetnom dijelu godine, da izađu na zelene površine, da izađu van na otvorene prostore, u parkove, u šumarke i da se malo istrče, da izventiliraju pluća, da namoće svoje majice znojem, da razdrmaju malo svoje ukočene mišiće i zglobove, garantiram im, osjećat će se divno. Evo, čuli ste poziv, dragi gledatelji. A mi smo, nažalost, među onih 96%, pa smo eto, u tom sporijem ritmu priveli još jednu emisiju svome kraju. Hvala vam što ste bili s nama. Budite ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav. Gradu svejedno gdje i kada, na nekom trgu odavno već je noć. Još uvijek stojim pod prozorom tvojim, još uvijek čekam i znam da nećeš doć. Odavno već je tuklo sa zvonika, to tužno zvono koje dobro znam. Ja stojim tu ko neka smiješna slika, sa čašom vina u ruci, ali sam. Oh my.